pijani Kalmeta, u 4 sata ujutro, slupao u auto, tu neki privatni zid i tako dalje. Politika je takav biznis, čak i jedan portal, to nije novinarstvo. To je jedna mala manjina. Kriminalni ekstrem, ja bih tako nazvao, to je nasilje jedno, jednostavno još ništa. Evo, dragi ljudi, poštovanje, svako dobro, dobrodošli u još jedan podcast Zadar Newsa i moj osobni podcast. Dobrodošli u novi Reflektorov studio. Nadam se da sve izgleda kako treba. Što se tiče projekta Reflektor, uskoro startamo sa emisijama 1 na 1 s našim gostima koji će uskoro i uslijediti. Danas se moram osvrnuti na jednu odluku koja je donesena na Županijskom sudu u Zadru. Dakle, kao što ovdje možete vidjeti, odlukom Županijskog suda u Zadru predmet KŽ-413/2026 Državno odvjetništvo kao stranka, okrivljenik Hrvoje Bajlo, uređujuća sutkinja Danijela Zupčić, članovi vijeća Danijela Zupčić, Hrvoje Visković, Ante Bačić. Dakle, rješenje, prihvaćena žalba, ukinuto prvostupanjsko rješenje. O čemu se radi? Općinski sud u Zadru na čelu sa uređujućim sucem Josipom Duševićem ove godine donio je, dakle 9. srpnja 2026. godine, kao što ovdje možete vidjeti, donio je rješenje prema kojemu se meni ukidaju mjere opreza koje mi je na snagu stavila tadašnja zamjenica općinske državne odvjetnice, a današnja sutkinja, očito je jako brzo nagrađena za rabotu koju je odradila, Antonija Miočić. Dakle, Antonija Miočić, samo da objasnimo o kome i o čemu se radi. Antonija Miočić prva je rodica pravomoćno osuđenog kriminalca Danijela Miočića, službenog vozača Božidara Kalmete, kojega je na protuzakonit način doveo iz Zadra u Zagreb dok je bio ministar. Dakle, državna odvjetnica, prva rodica Kalmetinog vozača, u travnju 2024. godine ja sam uhićen na ulici s nekoliko policijskih auta pod optužbom da sam se nametljivo ponašao prema Božidaru Kalmeti na način da sam napravio intervju ispred Općinskog suda u Zadru s njim, gdje sam s njim razgovarao na način da sam mu postavljao pitanja tko je sagradio njegov tajni turistički rezort u Poljani na otoku Ugljanu. I sada pitam tko ga je sagradio, što o tom zna Porezna uprava, što o tom znaju druge institucije u Republici Hrvatskoj i kakve veze ima vodoinstalacija s tim poslom. Dakle, mjere opreza zabrane pristupa Božidaru Kalmeti na 100 metara meni je tada postavila zamjenica općinske državne odvjetnice Antonija Miočić, dok u jednoj drugoj situaciji u kojoj sam ja napadnut od strane pročelnika za graditeljstvo u gradu Zadru, Darka Kasapa, dakle, postoji video snimka na kojoj Darko Kasap mene udara šakom u ruku, dakle, ima vizualni prikaz, ima video snimak, tu je 0 metara zabrana pristupe Kasapu meni, a na riječi, pazite sad ovo, na riječi 2 pravosudna policajca koji su dali iskaz da se ja nisam nikako nametljivo ili bilo kako drugčije ponašao prema Kalmeti ni u zgradi suda, na njihove riječi Antonija Miočić ostala je njema. Ostao je njem na riječi pravosudnih policajaca i gospodin novi zamjenik općinskog državnog odvjetnika koji se zove Mislav Marčić. Moramo ovdje naći fotografiju. Samo malo, evo ga, to je ovaj ovdje gospodin koji se javio za općinskog državnog odvjetnika nakon što je bio 18. od 20 za općinskog suca i nije prošao, ali doćemo do njega jednom drugom prilikom. Dakle, gospođa Miočić, nakon što sam uhićen, odredila mi je zabranu pristupa 100 metara Božidaru Kalmeti, ne vjerujući, dakle, Državno odvjetništvo nije vjerovalo dvojici pravosudnih policajaca, ali su zato vjerovali višestruko pravosudno osuđivanoj klevetnici Arijani Barabi i Kalmetinom odvjetniku Andreju Korljanu. Mjere su bile na snazi više od 1 i 5 mjeseci, a onda je zakazano ročište na kojemu se opet nije pojavilo općinsko državno odvjetništvo, ali sam se pojavio ja
i pojavio se Kalmetin odvjetnik Boris Grgić, koji je bio bezobrazan i onako vrlo svinjski bezobrazno se ponašao. O tome sam više pisao na svom Facebooku, a i vidim da ste vi ostavili hrpu komentara ispod te objave. Dakle, na ovom ročištu koje se održalo 9. srpnja, uređujući sudac Josip Dušević donio je rješenje da mi se ukidaju mjere opreza. On je isto tako rekao, sad ću vam ovdje reći, čita se izvješće Policijske uprave Zadarske, PP Zadar s ispostavom Nin od 21. studenoga 2025. godine, u kojemu je utvrđeno da se nijednom nisam približavao Božidaru Kalmeti, niti sam kršio mjere. Čita se izvješće PU Zadarske, PP Zadar s ispostavom Nin od 23. veljače 2026. godine, isto tako, nije kršio mjere. Čita se izvješće od 30. travnja 2026. isto tako nije kršio mjere. I onda, naravno, ročište koje je bilo 9. srpnja, na njemu je utvrđeno da pošto nisam kršio mjere, pošto nisam prilazio Kalmeti, iako smatram da te mjere su toliko nakaradne, politički naštimane, da je to strašno, isključivo jedino iz razloga da me se kao novinara zaustavi da radim svoj posao, ali ok, i tu je sudac donio rješenje prema kojemu ukida rješenje o tome da su mi mjere na snazi i dakle, evo, nakon toga je Indeks objavio, Bajlu ukinute mjere zbog Kalmete, 1,5 godina tretirali su me kao kriminalca. Također, Express Vedrana Morina objavio je ukinute mjere opreza, novinar Hrvoje Bajlo ponovno može izvještavati bez ograničenja prema Kalmeti. I to je nekakva zdravorazumska i normalna odluka. Nije nikako normalno da ovaj ovdje lik, dakle Mislav Marčić, koji je duboko ukorijenjeno povezan sa HDZ-ovim mafijaškim strukturama, a kad kažem mafijaškim strukturama onda mislim na Josipa Miočića, tajnika Sportskog saveza Zadarske županije, i Antu Babića, saborskog zastupnika i 10-godišnjeg Kalmetinog osobnog i političkog tajnika. Dakle, Mislav Marčić je čovjek koji je tajnik softball kluba Donat. Mislav Marčić 11 godina je, mislim, bio u tvrtki Sonic, a dok je bio tajnik softball kluba Donat, grad Zadar financirao je taj klub. A on se nalazio sa Antom Babićem, Kalmetinim tajnikom, nalazio se sa Josipom Miočićem, tajnikom Sportskog saveza grada Zadra. Dakle, HDZ-u kartelu odlučivao je koliko će Marčić dobiti novca iz gradskog proračuna. I onda isti taj Marčić donosi rješenje, odnosno odluku o podizanju optužnice, koja mu eto već neko vrijeme ne prolazi na sudu. Pa je pokušava spojiti sa onim predmetom gdje smo Domagoj Margetić i ja 2023. godine opet na isti protuzakonit način i uhićeni, a i tu nema već skoro 4 godine nikakvog suđenja. Dakle, nakon što je Općinsko državno odvjetništvo odbilo se pojavljivati na ročištima o mojim mjerama opreza, ja sam 21. siječnja ove godine uhićen, proveo sam 1 dan u pritvoru jer je Božidar Kalmeta izmislio da sam prekršio mjere opreza. Nakon što sam sutradan priveden, doveden na Općinski sud u Zadru, sudac Bilan, sutkinja Silvana Brala i Ivana Parač-Krišto donijeli su odluku da ja nisam kršio mjere opreza i odmah su me pustili na slobodu. Dakle, nonsens. Mislim da je suludo i objašnjavati o čemu se ovdje radi za one koji ne razumiju. Ako do sad niste skužili i nećete skužiti. Dakle, radi se o jednom kartelu Božidara Kalmete kojima on upravlja više od 3 desetljeća, a u svemu ovome ide u prilog i činjenica da sam ja uoči tog ročišta na Općinskom sudu u Zadru, gdje mi je sudac Dušević ukinuo mjere zabrane približavanja Božidaru Kalmeti, javno na svom Facebooku, dakle javno napisao, sad ću vam ovdje pročitati i daću vam da vidite, dakle uoči ročišta sam napisao: upravo mi kreće suđenje zbog montiranih mjera opreza koje su mi predugo i bez ikakvog povoda od prvog dana na snazi. Čemu suđenje ako Kalmeta tvrdi da je sve već riješeno u njegovu korist? Dana 9.7.2026. godine u 12.30 imam zakazano ročište s Božidarom Kalmetom zbog montiranih mjera opreza
koje su mi na snazi dugo i predugo. Jer tako Kalmeta želi, jer maltretira i jer se boji istine. Sudac koji sudi je Josip Dušević, a tko su članovi vijeća ne znam. I doista u tom trenu nisam znao. Rekao sam tako isto da je sudačka rasprava zatvorena za javnost. Kako drugačije? Mjere opreza uvela mi je tadašnja zamjenica općinske državne odvjetnice Antonija Miočić, prva rodica Kalmetinog vozača pravomoćno osuđenog za iznudu. Dakle, to smo već pokazali. Taj gospodin se zove Danijel Miočić. Odslužio je svoju zatvorsku kaznu. Očito i dalje kadrovira preko Kalmete i svog klana zadarskim pravosuđem. Nadalje, dakle, to je vrlo jednostavno. Ja sam zapravo uoči ročišta doznao da se Kalmeta u jednom društvu pohvalio kako se niko ne treba bojati odluke suda, jer će ona biti definitivno u njegovu korist. Dakle, Kalmeta je očito mislio na onu drugostupanjsku odluku, jer je prvostupanjska odluka išla u moju korist. I onda kažem, danas sam u ovom e-predmetu, koji je javno dostupan, ovdje ga možete vidjeti, pogledao da je sudačko vijeće, Danijela Zupčić, Hrvoje Visković i Ante Bačić, dakle, da su donijeli odluku o tome da se, kaže ovako, rješenje, prihvaćena žalba, ukinuto prvostupanjsko rješenje. I sad vi nemate drugu situaciju nego čekati da vas općinski sud opet pozove na ročište i da probate tamo nekakvu svoju pravicu istjerati do kraja, a već je sud odlučio da ja nisam kršio nikakve mjere. Još ću jednu stvar samo reći, a to je da sudac Visković da ima časti i morala u onoj razini koju bi ja smatrao da treba imati, onda bi se sudac Visković trebao izuzeti odlučivanja o meni, zato jer je u 2023. godini poslao medijima priopćenje u kojemu je mene kao novinara napao jer sam pisao o notornoj sutkinji Litri Meštrović, Mitri. Litra vjerojatno zato jer onako na eks ispija litre. Dakle, žena se za vrijeme radnog vremena opijala i o tom sam izvijestio javnost, a gospodin, evo ovdje možete vidjeti njegov e-mail, gospodin Visković zaboravio na onu presumpciju nevinosti. Isto tako 2018. kada mi onaj lik, kojega neću ovdje spominjati, slomio ruku, isto po nalogu Božidara Kalmete, on ga je odmah pustio na slobodu uz nekakve mjere opreza da mi se, zamislite, ne smije pridržavati. Dakle, Hrvoje Visković, zvan Viski, ja o njemu ne bi stvarno trošio puno riječi. O njemu govore njegova djela, o njemu govore njegove kolege, kolegice, zapisničari koji su mi se danas obratili, s kojima sam razgovarao i oni kažu, eto, to je tako, nažalost, tu nema dalje. Dakle, mjere opreza su poništene i ovo je jedna vrlo nesvakidašnja situacija. Ljudi koji desetljećima rade u zadarskom pravosuđu rekli su mi da su vrlo, vrlo rijetke situacije u kojima općinski sud donese jedno rješenje, a onda ga županijski ukida. I što ćemo sad? Općinski će opet imati ispred sebe notorne činjenice da ja mjere ne kršim, a županijski će se voditi kakvim dokazima. I zanima me baš kakvim dokazima se županijski sud vodio. Kojim, pod navodnike, činjenicama? Što je to njima bilo? Koji je to trigger njima bio da ukinu odluku općinskog suda? Jesu li to neke kartelske podjele na ljude u zadarskom pravosuđu, na ljude u zadarskom sudu, općinskom, županijskom? I je li zaista Božidar Kalmeta bio u pravu kada je rekao da je on taj koji upravlja zadarskim pravosuđem, odnosno zadarskim sucem? Je li kumovalo tome bičevanje određenih osoba u Šeksovoj vili na Petrčanima? Ja stvarno ne mogu ulaziti u te detalje, ali da mogu govoriti i da mogu upozoravati da nepravomoćno osuđeni kriminalac Božidar Kalmeta, koji je osuđen na 2,5 godine zatvora, da on upravlja velikim dijelom zadarskog pravosuđa, to mogu govoriti, to ću govoriti i u tome me apsolutno nitko neće spriječiti, kao što me nitko neće spriječiti u tome da radim svoj novinarski posao, da izvještavam javnost o onome što se u Zadarskoj županiji
događa, a i sa projektom Reflektor u cijeloj Hrvatskoj, nećete me zaustaviti. Mene ova odluka ne čudi, zapravo je potvrda, jer Kalmeta je, kao što sam i ranije objavio, rekao da je on taj koji upravlja Zadarskim sudom i da mjere ostaju na snazi. Evo, dragi ljudi, da ne duljim, što se tiče, još jednom ću reći, projekta Reflektor, sve ide nekim svojim tijekom, lagano se spuštaju ove temperature, nadam se da će se u narednih 10 dana one ispustiti, pa ćemo onda moći organizirati i one 1 na 1 emisije o kojima sam govorio. Nekoliko prvih gošća su dogovoreni, neki su nažalost odgodili svoja gostovanja, ali vjerujte, jesen stiže, Dunjo moja, i bit će zanimljivo definitivno. Hvala vam svima koji mi dajete podršku. Vas preko 35.000 prati moju Facebook stranicu. Hvala vam što dnevno ostavljate na tisuće i tisuće lajkova i komentara. Hvala vam što mi vjerujete kao novinaru. Ja vas neću razočarati i ostaću i dalje ono što jesam, a to je glas javnosti i novinar koji izvještava o javnom interesu. Kao i uvijek, svim ljudima dobre volje, pozdravi i sve najbolje.